Čuli smo dakle kandidata za ministra zdravstva Vilija Beroša koji je najavio i da će odmah nakon ovog razgovora otići u povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa kako bi unio sve potrebne promjene u svoju imovinsku karticu. Moj prvi gost danas u studiju je saborski zastupnik SDP-a Ranko Ostojić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama, vaš grad. Premijer jučer razriješio Milana Kujundžića, nije to išlo baš glatko. Vidjeli smo nekoliko dana trajalo je to povuci potegni, hoće li dati ostavku ili neće. Međutim, zanimljivo, unatoč svim tim aferama ili u najmanju ruku spornim stvarima koje su izlazile iz dana u dan, premijer je jučer rekao da smjenjuje ministra jer se ne stigne baviti koronavirusom. Vrlo jednostavno, to je imanentno HDZ-u. Deseci ministara su već otišli iz ove vlade. Mislim da je jasan signal i uskoro nadolazeći parlamentarni izbori će valjda razriješiti tu situaciju. Naime, vi kad imate vladu u kojoj se svako malo zapravo dogodi da umjesto organa koji bi to trebali eventualno raditi, provjeravati i tako dalje, osim toga Plenkovićeva vlada je jasno rekla da ne želi ni davati podatke tijelu koje se zove za sprječavanje sukoba interesa, onda se ne trebate čuditi. Novinari su postali danas mediji zapravo glavni dio otkrivačke djelatnosti, to više očito ne postoji u nadležnim institucijama i nažalost došli smo u varijantu da je puno važnije šta ćete vi objaviti, toga se više boje političari nego eventualno da im pokucaju na vrata tijela represivnog progona ili da ih neko pita kroz redovni sustav koji bi trebalo funkcionirati. To vam je apsolutno gubljenje povjerenja u institucije ove države, ne samo tu, i to pokazuje odnos konkretno HDZ-a, njegove vladajuće garniture i svih onih koji jesu zapravo vezani uz to da oni nemaju nikakvog respekta i onda naravno kad dođe takav pritisak i javnosti i svega ostaloga, kad se pretjera, kad očito da nešto što bi bilo prihvatljivo za HDZ-ova mjerila i tako dalje, onda neko mora otići. Tu dolazimo i do one još jedne zanimljive izjave jučer premijera Plenkovića koji ponovno govori o tom medijskom fenomenu. Sjetit ćemo se još i hibridnog rata iz doba Kuščevića. Znači, govori doslovce da se mediji organizirano udružuju kako bi nekoga orkestrirano napadali. To je njegovo tumačenje situacije. Vi zapravo, radeći svoj posao, ako profesionalno radite, ako govorite istinu, naravno da ugrožavate onoga ko bi najviše volio zapravo da ne postojite. To je valjda rješenje koje bi ponudio HDZ. Ako pogledate kako funkcioniraju institucije koje bi trebale to raditi, počev od porezne uprave koja bi trebala biti tijelo koje na neki način može utvrditi razliku između prihoda i rashoda, tijelo koje postoji, znači Državno odvjetništvo Republike Hrvatske koje putem revizije može kontrolirati i ministarstva i dobija izvješća same Državne revizije. Kad pogledate policiju kakva je njena otkrivačka djelatnost, onda se nemojte čuditi zapravo da mediji postaju neprijatelji broj jedan, oni koji bi zapravo željeli da toga nema, da takve vijesti ne postoje. Možda vam je još bolji primjer kako postoje dvostruke slike u Hrvatskoj i prema vani. Mi prema vani imamo jednu priču, počeo od Auschwitza, isto tako hvaljenje antifašizmom, a na domaćem terenu postoji potpuno druga priča koja je onda za domaću uporabu. Prema tome, očito da krivo radite, znači što se tiče premijera Plenkovića. Moje mišljenje je da je to loša situacija ukoliko su novinari ti koji moraju otkrivati stvari organima koji bi to trebali inače raditi, to je pravi problem. A koji su to organi, evo u ovom slučaju ponovno se povuklo pitanje tih sigurnosnih provjera koje je vlada u kojoj ste i vi bili ukinula, koje bi trebalo to provjeravati. Kada govorimo o povjerenstvu za sukob interesa, već ste spomenuli, sam premijer na neki način im je umanjio važnost, pa sada i ne čudi što njegovi ministri kažu, pa dobro, nisam dobro ispunio, nema veze. Na početku mandata vlade 2012. godine kad je započelo, zaista je promijenjena odredba koja je onemogućila bilo kakvu tranziciju. Vi ste došli u situaciju da tada na prijedlog potpredsjednika Mimice koji je bio zadužen za to područje, uz sugestije vjerojatno njegovih savjetnika, se izbjegla jedna varijanta, to je pitanje sigurnosne provjere za sve dužnosnike koja traje, a to je temeljna sigurnosna prava, znači ja ću sad nazvat da bi ljudi dobro razumjeli, ona traje najmanje 35 dana. Vi ste u momentu da ne može to će preuzeti smjeste i tako dalje ukoliko ne promijenite tu uredbu,
A ono što bi trebalo biti inače, podaci kad bi bili transparentni, javni, dostupni kao što sad jesu, konkretno kroz imovinske kartice, kroz sve to skupa, onda nam ne bi ni trebala takva vrsta provjere. Ne možemo optuživati mi sad sigurnosno-obavještajnu agenciju ili nekoga drugoga da nije napravio svoj posao. Ali to bi zahtijevalo angažiranje tisuća ljudi koji bi trebali provjeravati podatke koji bi trebali biti redovno dostupni za svakoga. Za vas, za mene, bez obzira na to jesmo li ministri ili nismo, znači morali bi postojati ona mjerila koja postoje svuda u svijetu. I druge zemlje imaju situaciju u kojima naravno postoje ljudi koji bi želili izbjegavati poreze i slično. Ali vi imate, znači, porezne kartice, znate pravila i po tim pravilima javno dostupnim podacima govore o tome je li neko u problemu ili nije u problemu i nastupaju naravno tijela koja trebaju to odraditi. Ako se mi budemo koncentrirali na to da treba sigurnosna služba 60 dana pratiti nekoga da bi postao ministar, možete misliti šta bi to u ovoj situaciji značilo. Evo sad konkretno, gospodin Beroš da bi bio imenovan, on bi mogao biti imenovan tek u trenutku kad završi sigurnosno obavještajna agencija, ponavljam, to vam je najmanje mjesec i pol dana, tek onda bi mogao stupiti na dužnost. Prema tome, ja mislim da taj sustav sigurnosne provjere koji mi imamo bi mogao biti puno jednostavniji, a to znači postoji takozvani dostupni javni podaci, evidencije koje postoje u tijelima državne uprave i oni bi mogli dati sliku onome ko zapravo odlučuje hoće li nekoga staviti ili neće. To vam je jedna vrlo jednostavna varijanta, ona se može sigurno upotrijebiti, dostupna je naravno onome ko treba odlučiti. S druge strane, ako pogledate tijela koja u ovom momentu zapravo su spremna zataškat mnogo veće afere, znači konkretno oko situacije s policajcima, sudjelovanje u iznudama, varijante u kojoj policajka doživi što doživi, a onda se kaže to je samo jedan put pa onda nećemo dalje, unutarnja kontrola koja ne radi svoj dio posla, gospodin Božinović koji je spreman govoriti u Europskom parlamentu i izlagati se europskim parlamentarcima, ali to neće nikad napraviti prema hrvatskom parlamentu. Prema tome, ja tu vidim zapravo pravi problem, nedostatak transparentnosti nas dovodi do toga da vi postajete glavne zvijezde, a to znači da istraživačko novinarstvo zamjenjuje ulogu onih tijela koje bi to trebalo redovno raditi. Kada govorimo o tih 30 ili 35 dana te temeljne provjere, možete li otprilike objasniti što bi to značilo? To vam znači kompletna provjera, tako je bar pisalo prije u zakonu, da bi neko bio imenovan na dužnost mora proći kompletnu provjeru. Posebno dodatne provjere su ako imate EU certifikat i NATO i tako dalje, to je, vi morate pristati na tako nešto i u tom trenutku se razgovara s vašim susjedima, provjerava se znači kompletno sve što imate u evidencijama dostupno, ali se obavljaju znači sve one radnje, čak pristajete i na privremeno da možete biti slušani, praćeni i tako dalje, da bi se utvrdilo jeste li vi osoba koja prolazi ili ne prolazi sigurnosnu provjeru. I jedini odgovor koji dobijate od sigurnosne službe je prolazi ili ne prolazi. Mislim da mi danas imamo jednu situaciju koja je recimo u svoj riješena, to je svi djelatnici sigurnosno obavještajne agencije unaprijed kad se zapošljavaju pristaju na poligrafsko ispitivanje, toga recimo u policiji nema. Možda bi to bilo rješenje, iako ja moram reći da to dodatno unosi nemir i zapravo u situaciji da vi onda nemate povjerenje ni one koji bi trebali provoditi zakon. Ali, nažalost, sumnja danas stoji, građani su povjerenje izgubili. Zamislite da se dođe do situacije da i suci isto tako moraju prolaziti istu varijantu, znači provjera, ja ne znam šta bi to bilo. To bi bila varijanta u kojoj bi mnogi bili u značajnim problemima, pogotovo ako bi došlo do ovoga poligrafa. To vam samo rađa posljedicu. Ja ponavljam, taj poligraf je nažalost zadnja loša stvar, jer bi po uređenoj zemlji, demokratskoj zemlji, to bilo unaprijed sve sređeno. Ne bi imali potrebu za ovu varijantu da dođete do toga da vi morate provjeravati kroz ovakav način, a to znači da morate razgovarati sa susjedima, kucati na vrata, pitati je li on ok, nije, komu dolazi i tako dalje. To su varijante koje su po meni logično da ne bi trebali biti rađene u demokratski uređenoj državi, a sustav ima načina kako to može provjeriti bez ikakvog problema. Znači temeljito i normalno ispuniti imovinsku karticu i trebalo bi dalje sve se... Imate danas primjer, znači gospodin Beroš je pomoćnik ministra, ima ispunjenu imovinsku karticu i on sad najavljuje da ide mijenjati imovinsku karticu.
Znači da nije trebao biti imenovan za ministra, on, ju nikad ne bi on to ne bi promijenio. Sad je moje pitanje, kako se to može dogoditi, je li strah zapravo od greške u imovinskoj kartici već došao do te mjere da je to jedini razlog zašto možeš izletiti iz vlade, jer očito da se kod nas ne ide iz vlade radi toga što loše radiš, što si loš ministar, što nemaš pojma koja ti je vizija, što ti je stanje, ne znam, u zdravstvu katastrofalno i tako dalje. Ne, ako si ti pogriješio ili ako si u situaciji da si prikrio neki podatak, onda to izgleda može biti jedini način da odletiš iz vlade. Ja bi bio sklon, naravno, apsolutno se zalažem za to da trebaju to ljudi odraditi, da je to jedan od oblika koji su bili preduvjet za ulazak u Europsku uniju, ako se sjećamo. To je bilo transparentnost imovine i nemate šta kriti. Vi imate zapravo svoju imovinu, napišete unutra šta je to i na osnovu toga što je javno dostupno se to može ocijeniti. Ali ovakva varijanta u kojoj smo mi danas došli, da je zanemareno potpuno, znači vi ne pitate gospodina Beroša, ne vi, nego ja kažem uopće, koji je vaš program, hoćete li vi riješiti liste čekanja, hoće li ljudi po 2 godine koji su bolesni od karcinoma zapravo čekat na pregled, hitan urgentni pregled, ne, najvažnija je imovinska kartica. Ako nas je tu doveo, tu nas je doveo upravo ta politika HDZ-a, koja je, za njih je to normalno, znači oni imaju tu situaciju u kojoj je sasvim normalno da vam pričaju priče u koje naravno niko više ne vjeruje. Gledajte, kada neko kaže darovni ugovor i da je pitanje ovih, kao se zove, iz vlastitog kapitala i tako dalje, a zapravo nemate one prave podatke, naravno da dolazite do pitanja, pa ljudi moji, mi ne možemo vjerovati apsolutno ni imovinskoj kartici ministra, kako ćemo onda vjerovati nekome drugom. I u situaciji gdje je evo tek jučer praktički premijer riješio taj jedan problem, svakodnevno isplivavaju novi, pa tako i jučer priča RTL-ove potrage o direktoru APN-a koji je zapravo kupio APN-ov stan koji znamo za koga služi, po kakvim uvjetima, uz poruku pa dobro što bi premijer o meni mislio da nisam sposoban na taj način kupiti stan. A gledajte, to je potpuno jedna sramotna priča, ja uopće ne razumijem kako se može, ali to vam je način razmišljanja u HDZ-u. Pogledajte šta čovjek govori. Premijer ne bi smatrao mene sposobni ako nisam iskoristio to di sam direktor da unutar toga kupim tako nešto. A probajte zamisliti da sam to ja napravio. To znači da sam kao pročelnik za gradske resurse grada Splita, što sam bio, upravljajući sa 1300 poslovnih prostora i sa 2400 stanova, sebi priuštio tu privilegiju da si, naravno, raspolažući privilegiranim informacijama, kupim stan ili uzme na natječaju najbolji poslovni prostor i tako dalje. Evo, tu vam je razlika. Ja neću drugu govoriti. To je po meni nešto što se kosi sa moralom koji očito ne postoji u HDZ-u. Za njih to ne postoji. Njih postoji samo jedino strah od toga da će biti uhvaćeni, kao što se sad dogodilo već u desecima slučajeva ministara i tako dalje, koji nisu mogli objasniti odakle Mercedes i kako se dogodila jedna situacija sa kućama i slično. Mislim, ja moram reći da poruka direktora APN-a je zapravo ono što oslikava stanje u nečemu što je HDZ neprikosnoven i što važi za svih njih. To je za njih normalno. A onaj koji se zalažu da tako ne bude normalno, to su vam neprijatelji Hrvatske. Evo, to vam je bila poruka koju ste vi zapravo imali. Vi ste imali situaciju u ovim izborima koje smo sad imali, da za oni koji se zalažu za normalnu Hrvatsku, a to je da ovakva stvar bude potpuno nenormalna. Jer nije normalno da direktor agencije sebi priušti stan iz te iste agencije po povlaštenim uvjetima i tako dalje, i ne da bi trebalo letiti, nego su ga trebali isti čas maknuti. A ja ne znam šta čekaju ovi drugi, zašto vam se ne dogodi ono što smo gledali u američkim filmama, kad neko raspolaže povlaštenom informacijom, dolazi vam FBI, pokupi ga i ide u Državno odvjetništvo Republike Hrvatske. SDP svoju kampanju bazirat će između ostalog i na borbi protiv korupcije. Vidimo, brojne SDP-ove aktivnosti su u tom smjeru, antikorupcijske planove i programi se rade, ali strahujete li vi da bi se upravo to vama moglo dogoditi? Sada imate neki dobar vjetar u leđa i nakon Milanovićeve pobjede i ankete vam daju prednost, da počnu isplivavati i takvi slučajevi iz SDP-a. Gledajte, uvijek se može tako nešto dogoditi. U krajnjem slučaju, ja sam bio ministar unutarnjih poslova gdje kod nas takav problem nije postao u smislu da se to neće riješiti.
Ja bi naveo od onih slučajeva koje govore, ne znam, od sisačke županice do ljudi koji jesu bili visoko pozicionirani. Nema zataškavanja. Policija je odrađivala svoj posao. Kad pogledate šta je sve odrađeno na način kako treba u vrijeme kad se zapravo rukovodila ova Milanovićeva vlada, uvijek, naravno u svakoj stranci se može dogoditi da postoje ljudi koji mogu narušiti takav koncept koji se dogodi, ali bitno je jel je sustav na to ima odgovor. Vi danas imate varijantu da 15 dana se mi moramo baviti s nečim što bi premijer trebao presjeći istog trenutka, zatražiti znači da se ta stvar završi i odradi i uopće nema razmišljanja o tome hoće li ili neće, nego razriješi osobu koja tako nešto radi. Ja duboko vjerujem da onaj ko se ugriješi o pravila koja postoje, da SDP neće imati takav problem. Biće sigurno u svakom žitu ima kukulja, može se uvijek dogoditi naravno da neko ispliva vani, da mu se može nešto prigovoriti, ali vi tada imate pravo i na odgovor reći što je istina, ako to nije istina, ako se tvrdi da nije istina, morate biti onda naravno sankcionirani. SDP zato imao snage i prije, pa će imati vjerovatno, ne vjerovatno, nego sam siguran da će se tako ponašati sada. Nedavno ste u Ogulinu imali jednu od svojih predizbornih aktivnosti gdje ste radili na programu, okupili vrh stranke. Davor Bernardić tada je izjavio da ja sam jedini kandidat za premijera unutar SDP-a. Znamo kako da to baš nije išlo glatko kroz proteklo vrijeme i da ga sami zapravo unutar stranke jedan dio vas niste htjeli. Kako mislite uvjeriti građane da je dobar za njih ako nije bio dobar jednom dijelu SDP-ovac? Jedna stvar morate znati, to je SDP demokratska stranka. Mi smo prošli jedno turbulentno razdoblje u kojemu se zapravo dogodilo da ste imali vraćanje, ajmo tako reći, loptice, sama činjenica da je neko bio Milanovićev ministar ili slično, je došao u fazu u kojoj je bio problem. To je istina. I tu su nastali osnovni sukobi unutar stranački. Oni su izglađeni, ja ću se podsjetiti, samo na vrijeme formiranja liste za europske izbore. Upravo sam bio vinovnik toga, a to znači sugerirao sam predsjedniku stranke koji je izabran. On je pobijedio na izborima, predsjednik je stranke, vodi tu stranku i postoje legalni sustav kako se predsjednika može micati. To se ne može raditi samo na način da ti kažeš meni se neko sviđa ili ne sviđa. Postoje, znači, sustav kako i u koje vrijeme i na koji način neko može biti smijenjen s toga mjesta. Naravno, uzroci su bili u nezadovoljstvu rejtingom, odnosima koji su bili u stranci. Kad su strane popustile, a to znači kad je došlo, sad ću reći pameti, i kad se počelo prihvaćati sugestije, znači koje su u interesu stranke, u tom momentu, evo, samo taj primjer nam govori da prvu pobjedu koju smo napravili na europskim izborima je bila upravo tako složena lista da nije polazila od toga ko je kome se sviđa, ko se kome ne sviđa, i to je bio recimo prvi korak ili finale već dugotranih razgovora koji su postali u SDP-u, a to je ako ne budemo zajedno pokušali napraviti posao, zapravo samo činimo uslugu HDZ. Iz tog vremena, nakon toga, činjenica da Zoran Milanović, koji je bio, znači, osoba, pa sad mogu to reći, znači, otpisan, nije bilo šanse da se tako nešto dogodi. Vodeći ljudi u SDP-u koji su visoko pozicionirani, govorim samo predsjedniku, su isključivali takvu mogućnost. Međutim, kad vi dođete do situacije da ima šansu, da je zapravo kandidat koji ima ozbiljnu mogućnost da pobjedi i kad se snage ujedine, onda se dogodilo zapravo ono što su svi mislili da je nemoguće, a to je SDP tada pokazao snagu, zatomio svoje, sad ću reći, osobne situacije u kojoj vam se neko sviđa ili ne sviđa, i mi smo dobili predsjednika koji je izabran u jednoj teškoj borbi, ali činjenica jedna da je malo ko očekivao da smo sad razgovarali recimo 6 mjeseci unazad da bi Zoran Milanović mogao biti predsjednik Republike Dobro, Hrvatske. Ali tu ste isto provodili nekakve ankete, testirali ste njegovu popularnost. Što je s popularnošću Davora Bernardića u javnosti? Imate li tu nekih istraživanja? To su poslovi koji se redovito rade. Ja u rukovodstvu, znači, same stranke nisam, predsjednik sam županijske organizacije, sudjelujem kao što sam sudjelovao u svim aktivnostima sada, bez obzira na to
da je bilo ko drugi bio kandidat za predsjednika, jednakim žarom bi napravio ono što smo napravili za predsjedničke izbore kao što smo napravili za europske izbore. Sama činjenica da je gospođa Kolinda Grabar-Kitarović u Splitsko-dalmatinskoj županiji, govorim samo o jednoj županiji na jugu Hrvatske, dobila 30.000 glasova manje nego u srazu sa gospodinom Josipovićem, govori o tome koliko se SDP potrudio. 1003 promatrača u situaciji kad vam ne smije članovi stranke biti u biračkim odborima su osigurali da najvećem dijelu mjesta osiguramo samo poštene izbore. Ne tražimo ništa drugo, samo pošteno. I to vam govori o tome da SDP nije pitanje ono nemojmo se svađati, stavimo pod tepih. Ima situacije u kojima je potrebno da mi o tim stvarima razgovaramo, da procijenimo. Pitanje rejtinga sigurno će biti nešto važno i po meni rukovodstvo stranke preuzima odgovornost za iduće izbore. Imenovani su koordinatori izbornih jedinica. Počelo se raditi na izbornom programu. Mi ćemo biti za te izbore spremni sigurno prije nego bilo ko drugi. U krajnjem slučaju poruka iz Ogulina je bila spremni smo i sada. Na tome mi nemamo veliki dilema oko toga. Kako će to sve skupa izgledati, će to izazvati dodatne turbulencije ili neće, ja se nadam da je ipak svima ispred svega odluka, a to je da SDP se vrati nazad na vlast, da dođe do, to je po meni sasvim logična situacija koja bi trebala biti posljedica našeg konsolidiranja, hoćemo li sebi otežati pa da napravimo eventualne krive korake, to je možda moguće, ali ja ne bi prejudicirao, ne bi govorio da će se nešto loše dogoditi. SDP mislim da ima dovoljno snage da eventualno u koracima popravi ove varijante. Ja sam recimo na izborima za Europski parlament bio na posljednjem mjestu, neki su to shvatili kao počasno mjesto, ja sam smatrao i to je moja stvar koju sam odavno rekao, to je da ljudi koji predstavljaju, znači neću sad reći elitu, ali u svakom slučaju jesu prepoznatljivi i dugi niz godina su tu, da moraju imati snage otići na zadnje mjesto, bori se za preferencijalne glasove, to očekujem da će se dogoditi ovaj put. Prema tome, možda to bude rješenje, pa onda će biti manje prigovora čak i na ovu situaciju u ovom trenutku imamo i SDP bi trebao jedinstveno zajedno sa strankama sa kojima će koalirati doći do varijante da pobjedimo na parlamentarnim izborima. To je najtreći korak. Ja sam to najavio još u vrijeme kad smo imali europske izbore. Gospodine Ostojiću, hvala vam lijepo na gostovanje. Hvala vam.